Idemo u još jednoj epizodi u Elni igra igrice. Danas ću vam pokazati najljepše golove sa moje utakmice. Evo ga, prvi gol Neymara. Pogledajte to. Otkuda je puknuo i kako je lijepo u kut zavio. Drugi gol Rakitić, pogledajte. Taj snažan udarac. Dum. Kreće se i dum točno u mreži. Gdje je naravno Lionel Messi. Pogledajte. Gledajte ovo još jednom. Messi ima loptu i pukne točno na gol. Kako je to bio lijepi gol. To je Luis Suarez. Da, to je lijepi gol. Rakitić. Onda tu Neymar. I onda mi je tu obranio, ne mogu vjerovati. Pogledajte sad gol od Suareza. Otkuda je puknuo? Je to normalno, ljudi? Ste vidjeli ovo? Kud je puknuo? I u gol. I to je bilo to što se tiče. Hvala što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.